Sutradan, u utorak, kao što znate, održan je sastanak kluba zastupnika Domovinskog pokreta na kojem je očigledno ovaj dokument prelio čašu vodstvu Domovinskog pokreta, te taktinajuća netrpeljivost prema radu doktora Vrhena i mene prerasla u otvoreno neprijateljstvo, a za nas je prijeđena crta političkog popuštanja te je došlo do političkog razlaza. Napisali smo ova načela pokušavajući na taj način spasiti politički smjer zbog kojeg se većina ljudi učlanila u Domovinski pokret. Uostalom, ja sam zbog tih načela se priključila listi Domovinskog pokreta. Ovdje govorim o percepciji Domovinskog pokreta kao trećeg puta sa svrhom korjenitih i stvarnih promjena u hrvatskom društvu. Kao što znamo, krupne političke promjene su moguće ukoliko te promjene provode oni politički činitelji koji su vjerodostojni. Ne želim sada, a niti ću ikada, o ljudima s kojima sam dijelila dio političkog puta klevetnički govoriti, niti iznositi prljavo rublje, kako se to zna reći kolokvijalno. Međutim, zbog hrvatskih građana i silnih upita koji su mi upućeni, ovdje iznosim sadržajne uzroke političkog razlaza. Kolegijalni politički odnos vodstva stranke prema meni promijenio se preko noći nakon što sam pokrenula inicijativu rasvjetljavanja afere vjetroelektrane Krš-Pađene. To znači nekoliko sam mjeseci izložena pokušajima ušutkavanja, cenzuriranja i niskim smicalicama. Tako mi je bilo zabranjeno iznijeti činjenice u svezi predsjednika SDP-a Peđe Grbina i njegove uloge u aferi Uljanik, s obrazloženjem da treba graditi dobre odnose s SDP-om. Nadalje, teme koje sam otvarala u Hrvatskom saboru, a koje su u hrvatskoj javnosti poznate, uvijek sam pokušavala pokrenuti u ime kluba, što je bilo grubo odbijano, a na sve te moje inicijative komentari su bili da soliram i da pretjerujem. Općenito, vodstvo Domovinskog pokreta pokazalo je alergičnu odbojnost prema otvaranju zlouporaba vladajućih i korupcionaških afera. Tako su upozoravali kolegu Vrkljana i mene da ne otvaramo pitanje o privatizaciji Croatia osiguranja. Nadalje, dva tjedna pripremala sam raspravu o radu pravosuđa u ime kluba, da bi dan prije bila obaviještena da neću govoriti o toj temi, a ustavna tužba doktora Vrkljana i mene protiv ovršnog zakona bila je potpuno obstruirana od strane stranačkih zaposlenika, a prema izjavi tih zaposlenika po nalogu vrha stranke. Osnova mojega političkog djelovanja je stvaranje Hrvatske kao socijalne i pravedne države. To znači države u kojoj svi građani imaju jednake prilike, a samo vladavina prava u jednoj državi može stvoriti okvire za takvo uređenje. Ogromna većina hrvatskih građana svakodnevno osjeća nepravdu jer zakoni se na običnim građanima primjenjuju rigorozno, kao što to vidimo i na primjeru spomenutog ovršnog zakona. Istodobno, zakonsku zaštitu ili zakonska prava građani ne mogu ostvariti, te sve ovo što vrijedi za male, obične ljude, ne vrijedi za moćnike u Hrvatskoj. Odgovornost za tu nepravdu i beznađe snose političke i društvene elite, to jest pravosuđe, mediji i vodeće političke opcije ili, kako mi to kolokvijalno volimo reći, duboka država. Ta duboka država već 20 godina manipulacijama i obmanama obnaša vlast u Hrvatskoj, a jedna od temeljnih osnova te vladavine je kontrola relevantnih političkih opcija. Taj pokušaj da se meni i kolegi Vrkljanu zabrane pojedine teme, to jest da me se obuče u tu političku kaljužu, je jedna od metoda te duboke države. Zašto je vodstvo Domovinskog pokreta to pokušavalo, ne želim špekulirati, ali za mene nikada kompromis nije dolazio u obzir kada su u pitanju političke vrijednosti kao što su vladavina prava i interesi Hrvatske države. Tu za mene kompromisa nema. U tom poretku duboke vladajuće udbaške države u Hrvatskoj dopušteno je ideološko lamentiranje, priče o ustašama i partizanima, dopušteno je čak i vriježanje na osobnoj razini. Ali otvaranje ključnih zlouporaba sustava, kapilarne korupcije, nefunkcionalnosti institucija Hrvatske države, to jest dovoditi u pitanje sustav današnje hrvatske vlasti, e to nije dopušteno. U Hrvatskoj afere traju jedan dan. A za mene afera traje dok nisu sve činjenice rasvjetljene. Utvrđeni svi odgovorni akteri te sankcionirani za zloupotrebu i protupravnu rabotu.
To je taj europski put na koji hrvatski građani imaju pravo. Međutim, duboka država hrvatske građane drži u toj kaljuži tako da se više nitko ne sjeća afere Borg, afere Uljanik, Agrokora, sve vidljive i nevidljive afere Milana Bandića, Janata itd. Ali zbog svih tih nerasvjetljenih i neprocesuiranih afera, naši policajci, naši učitelji, kulturnjaci, vatrogasci, medicinsko osoblje, znanstvenici imaju mizerne plaće i destimulativne uvjete rada. Programska smo načela predložili jer, kao što znamo, u Hrvatskoj je lažno predstavljanje temeljna djelatnost hrvatskih političara, kako onih koji glumataju ljevičare, tako i onih koji glumataju desničare. Sjetimo se kako Ivo Sanader grmio protiv korupcije, a mediji su ga slavili kao velikog borca za modernu i europsku Hrvatsku. Kasnije smo saznali da je taj isti Sanader izrazito korumpirana osoba, ali i da su, nažalost, i mediji skupa s njime bili u toj korupcionaškoj kaljuži. Uporabe politike za privatne ili grupne interese. Kroz svoj rad u Hrvatskom saboru otvarala sam sve teme za koje smatram da tište hrvatsko društvo. Kao što je vidljivo u programskim načelima, ali i kroz moj dosadašnji rad, postoje dvije političke opcije koje su nositelji ove društvene nepravde u Hrvatskoj, a to su Plenkovićev, HDZ i SDP. Klevetničke žalke protiv doktora Vrkljana su jadne i naravno lažne. Doktor Vrkljan je istinski hrvatski domoljub, dragovoljac Domovinskog rata, osnivač i načelnik saniteta Ličkog bojišta. Milan je stvarni idealist i on je jedan od rijetkih kandidata koji u kampanji govorio ne mene zaokruživati, nego predsjednika moje stranke. I sad predsjednik te stranke, čiji je Milan bio jedan od osnivača, pokušava prikazati Milana kao nekakvog političkog taktičara. Milan Vrkljan svoj životopis ne mora uljepšavati. A jedan od mojih glavnih zadataka je što više ljudi čvrstog karaktera kao što je Milan Vrkljan animirati u hrvatsku politiku. Jer Hrvatska i Hrvatsku ćemo moći promijeniti kad politikom počnu prevladavati misleći ljudi. Naspram onih podobnih poslušnika koji danas i oduvijek zapravo vladaju hrvatskom politikom. Ono što će vodstvo Domovinskog pokreta morati odgovoriti svome članstvu je imaju li oni političke ciljeve ili kao politička platforma služe poslovnom lobiju. Za nas Domovinski pokret nije tema političkog djelovanja, jer Domovinski pokret je novoosnovana politička stranka koja se nije ogriješila o Hrvatsku. Uostalom, potpora koju dobivamo od članstva Domovinskog pokreta dokazuje da su članovi DP-a hrvatski idealisti koji žele boljitak Hrvatske. Ova programska načela bit će temelj za političku platformu našeg budućeg političkog djelovanja, a čiji je glavni cilj stvaranje preduvjeta za demontažu vladajućih elita u Hrvatskoj koje ne dopuštaju da državne institucije profesionalno služe građanima, jer te elite su svjesne da kod uspostave vladavine prava njih više neće biti. Svjesna sam da ćemo sada kolega Vrkljan i ja biti izloženi napadima, konstrukcijama, klevetama, lažima i svim oblicima sprječavanja, i to od mainstream medija. Tu naravno ne mislim na vas, kolege novinari, nego na vlasnike i urednike tih medija, na takozvane političke analitičare i ostale plaćenike, ali isto tako sam svjesna da imam i da ću imati potporu one većinske Hrvatske koja je obespravljena. Ja neću pričati jedno, a raditi drugo. Borit ću se za povjerenje hrvatskih građana i kad ga jako dobijem, ono što govorim, to ću i provesti u djelo.